Do danas je u Tuzlanskom kantonu urađeno ukupno 2174 testiranja na COVID-19 infekciju. Od toga u posljednja 24 sata testirano je 146 osoba i nije potvrđen niti jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. Ukupno pozitivnih na području Tuzlanskog kantona od 27.3. pa do danas imamo 84 osobe. Od toga trenutno aktivnih slučajeva oboljelih od koronavirusa na kantonu 58 slučajeva. Broj otpuštenih iz bolnice, odnosno oporavljenih, danas iznosi 20, znači još dvije osobe su otpuštene sa liječenja, a iz kućnih izolacija još uvijek 3. Premještaja u druge kantone radi nastavka liječenja bilo je 1 i smrtna ishoda 2. Kada govorimo o broju hospitaliziranih pacijenata na UKC-u Tuzla, danas imamo ostalo je dakle 5 hospitaliziranih pacijenata, u Centru za srce 1, u Brčkom distriktu 1 i u kućnoj izolaciji 51 osoba. Dakle, kada je riječ o brojevima vezano za klastere, ove dvije osobe koje su oporavljene i otpuštene sa bolničkog liječenja su vezane za klaster Centar za srce i imamo ih 25 danas koji se vežu za ovaj klaster koji su još uvijek aktivni. Ministrica Čolić dodaje da su klasteri Lukavac, Gračanica i Banovići zatvoreni, odnosno da više nema aktivnih slučajeva vezano za njih. Sa današnjim danom 982 osobe nalaze se u kućnoj izolaciji. Zdravstveno stanje osoba koje se nalaze u bolničkim uslovima je stabilno. Riječ je o srednje teškim pacijentima i niko nije priključen na respirator.